Ja sam dosta serija, znam. Ja. Ono bi joj isi je kod. Radio zapas, ono. Kod jednog. Išlo u brživu. Sad ću pa naveli. Urazira, nije mjesto. Sad ću pa naveli. Mogu stegne za ovaj pivu. Brodi, mogu stegne otvijenim kutu. Onda sam razjećim, onda... Razumijem. Ne mijenio, ništa, znao. Treninjo.